sad smo u Jardolu i proći ćemo opet neki kilometar, kilometar i po, dva puta stazom stare pruge. Trenutno smo iza GMS-a, u zaleđni GMS-a i idemo stazom stare pruge i izići ćemo u mjestu Dubravica kod bubne benzinske. Evo pa, pratite kuda ide ovaj put. Evo ovdje je jednostavno proći. Sad ćemo proći kroz, još uvijek smo u Jardolu i izići ćemo u Krčevne kod Hrvatskog doma. Ovim putem nema puno automobila, ovo je za bicikliste izmišljeno. Evo mene ovdje s desne strane je pis ambijenta, kristal. Ovo je više za one koji će se koristiti ovom trasom, jel? Staza stare pruge. Evo vidite i ovdje, sve dobro označeno. Trenutačno smo na 434 metra nadmorske visine i nastavljamo ovim tamo pravo putem. I ovdje sad ima jedno 800 metara ovog dijela, 700-800 metara. Ovako jednog lijepog makadama. Ovo je ograda firme Kristal. I samo pravo. Evo ovdje već ulazimo u naselje Krčevne. Ovdje desno. Stvari idemo pravo, a ne. Evo ovdje nisam ni ja išao nikad. Ima ovdje još posla. Ovo je sasječeno, ako možete vidjeti. Nastavljamo, ili moramo sići, jer su onaj most od gotovo strunuli oni greda. Imamo još jedan znak koji nas vodi desno. Evo ga. Znači ovo je sad u Krčevnama, a prema ravnom putu, ovamo je sad izlaz prema glavnoj cesti. Mora postaviti još jedan znak koji će nam reći. Mislim, treba biti ovamo dalje lijevo. A evo opet za bicikliste, za ljude koji ne poznaju ovo područje. Ovo sad gdje snimam. Ova fina livadica, ograđena. Ovdje, evo gdje je ona ptica. Tu se nalazi centar Bosne i Hercegovine, znači geografski centar BiH. Se nalazi evo, 10 metara od mene. A mi bi sad trebali ovam lijevo. Sad smo u Krčevnama. Trebalo bi da smo na ovom tragu puta staze stare pruge.
pa je to nekako uz magistralnu cestu. Da, na dobrom smo putu. Samo želim da smo na stazi stare pruge, da ne bi nekoga zbunili. Evo imamo znak ovdje. Idemo lijevo. Tu je neki auto otpad. Evo, ovdje ćemo desno. Znači, idemo ovim dijelom sad. Neki radovi. Ovo je dole novi tržni centar Vujević. I idemo i dalje pravo. Još nekih 400 metara i to je to. Neravno. Dakle, ovo je pravac iz Travnika kad se ide prema Vitezu. I ovdje ćemo mi skrenuti desno kod bubne benzinske. I tu završavamo obilazak ove staze i stare pruge. Evo, to je to. Lijep pozdrav i vidimo se.